Reći ću da je diplomirani ekonomista, reći ću da se bavi grafičkim dizajnom, ali da u slobodno vrijeme svira gitaru u jednom rock bandu. Pored toga, nije mu stran ni kist. Često nastaju zanimljiva umjetnička djela na platnu i ono što za kraj mogu samo reći, njegovo ime je Aljoša Buha i on je iz Bijeljine. Aljoša Buha aktivno se bavi slikarstvom već 6 godina. Umjetnost je zakoračio sa 5 godina kada je prenosio na papir ono što bi opazio u svojoj sredini u vidu crteža. Ali kada je krenuo da slika, do sada se nije zaustavljao. Inače sam volio da crtam. I htio sam da probam kako izgleda to da na platnu naslikam nešto. Kad sam uradio prvi rad na platnu, posto sam se zaljubio u četkicu boje platna i od tada je krenuo bukvalno svaki dan da nešto oslikavam na platu. Aljoša crta i kredama. Tako je nedavno u jednom bijeljinskom kafiću ukrasio zid umjetničkim prikazima, a uskoro prema promjeni godišnjeg doba ovu umjetničku formu će zamijeniti novim slikovnim prikazom. Kada je riječ o slikanju, najviše voli da slika pejzaže. Najčešće koristi akril u bilo kojoj formi jer se brzo suši. Od motiva najviše koristi prirodu i sve ono što ga inspiriše. Kao pravi umjetnik, inspiraciju nalazi svuda. Aljoši ponekada inspiracija dođe iz nekih nepoznatih prostora, dostupnih samo kreativnoj stvaralačkoj imaginaciji umjetnika. Najviše sam posvećen pejzažima, zapravo volim da uživam u prirodi, volim da slikam prirodu ili nešto što vidim u prirodi da prenesem na platno i ponekad mi se javljaju neke vizije kako izgleda, poneki pejzaž, mislim nešto što ne postoji, ali prenesem ga na platno jer dobio sam tu neku zamisu kako izgleda. Za jedan rad zna da izdvoji do više od mjesec dana rada. Ima mnogo obaveza, ali ipak nekako uspjeva sve da uskladi i da nađe vremena i za slikanje u miru i tišini. Dosta se trudim da organizujem to neko vrijeme i sa poslom i sa sviranjem i sa slikanjem. Nama je teško kada ima puno obaveza koje su dosta obine koje uzme dosta vremena. I prosto poželim da dan traje 48 sati da mogu sve ostvariti. Učestvuje na likovnim kolonijama, slika i u prirodi, ali u posljednje vrijeme najviše slika pod reflektorima kako bi svaka linija i oblik imali puni smisao na njegovom dijelu i bili jasno prikazani do najmanjih detalja. Svakodnevno mu se javljaju ljudi i traže da nešto naslika za njih i prenese neku zamisao što su zamislili. Ovaj mladi slikar slika slike svih formata. Najveći format slika i onih koji se sastoji iz više dijelova, a njihova veličina je do 2 do 3 metra. Ipak za Aljošu je najbitnije da ono što želi da prenese skladnim pokretima ista po platnu, bude vidljivo i drugima koji će moći da utone u čaroliju slikovnog prikaza i da se bar na trenutak odmore od svakodnevnih obaveza i briga. Ali svaka slika ta ima svoju neku priču i ona kad se vidi uživo, ona nastojim da je napravim tako da se doživi prosto.